Jedina praonica rublja u Belom Manastiru otvorena je prošle godine. Osim što ovakve perilice svoj posao mogu obaviti za manje od sat vremena, praonica je zanimljiva jer je napravljena u sklopu evropskog projekta. Puno mi je značilo, tu perem i peglam koji donose od privatnici koji se bave turizmom u Baranji i građani najviše donose deke i tako. Kad ste počeli ovdje raditi? Prošle godine. Jesi do tada bili nezaposleni? Da, bila sam, imala sam obiteljsku mirovinu od pokojnog muža. Željka je jedina zaposlenica, a sav višak novca koji se zaradi služi za financiranje stambene zajednice za osobe koje izlaze iz udomiteljskih obitelji. Sobe su lijepo uređene, kao i dnevni boravak i kuhinja, a korisnici ovdje mogu ostati najviše do 2 godine, odnosno dok se ne snađu. Za to vrijeme ne moraju plaćati stanarinu. To je za Hrvatsku relativno novi koncept društvenog poduzetništva. U ovom trenutku imamo jednog korisnika stambene zajednice, u očekivanju smo još 2 korisnika koji prikupljaju papire i na taj način zapravo možemo reći da je ovo jedan dobar spoj društvenog poduzetništva i socijalnih usluga za nas na ovom području, čini mi se čak i jedini. Postali smo primjer dobre prakse, posjećuju nas različite udruge i institucije s područja Hrvatske, međutim ne samo s područja Hrvatske, nego i susjednih država. Na projektu razvoj društvenog poduzetništva u Belom Manastiru vrijednosti 1.077.000 kuna, čiji su rezultati danas predstavljeni, partner je bio grad. Poticat ćemo to u buduće i bit ćemo svakako partner na svakom ovakvom ili sličnom projektu, zato što je ono što smo vidjeli u suradnji s poduzetnicima, pogotovo mladi na području grada, ta svijest dosta slabo razvijena. A u sklopu PIR centra obnovljene zgrade bivšeg restorana u prigradskom naselju Šećerana nalazi se i hostel, koji će nakon što se uskoro provede javna nabava i opremanje, također raditi na principu društvenog poduzetništva, te će većina profita biti iskorištena za financiranje smještaja mladima koji izlaze iz udomiteljskog sustava.